kakva je odluka? Odluka nije donesena, bit će donesena 28. ožujka, dakle optužnica nije potvrđena, a nije još ni odlučeno o prijedlogu za izdvajanje nezakonitih dokaza. Dakle, vidjet ćemo tek za tjedan dana. Što su sve dokazi nezakoniti? Tražili smo da se izdvoje kao nezakoniti dokazi sve one poruke koje se nalaze na mobitelu Rimac, s obzirom na činjenicu da se do tih dokaza došlo temeljem ranije provedenih dokaza za koje mi tvrdimo da su nezakoniti, odnosno tvrdimo da svi nalozi od onih inicijalnih, kada su u stvari određene mjere protiv Rimac, pa do svih kasnijih naloga bili nezakoniti, s obzirom da nisu napravljeni, nisu sačinjeni u skladu sa odredbama ZKP-a. Nisu obrazloženi, mislite? Nisu obrazloženi, mi nismo dobili uvide u inicijalne naloge, prema tome i svi ti kasniji nalozi mogu biti posljedica nezakonitih dokaza. Inicijalni nalozi su bili određeni prema nekim drugim osobama, a nama USKOK uvid u te naloge nije dao, obrazloživši to time da se radi o povjerljivoj dokumentaciji i koja nije dostupna obrani. Dakle, od samog početka pa do kraja svih tih mjera iste su vrlo dvojbene. Gabrijela Žalac danas nije došla, a će možda sljedeći put doći? Pa vidjet ćemo. Kako to da nije danas donesena odluka? Pa nije donesena odluka s obzirom da su relativno opširni podnesci, s obzirom na činjenicu da smo po meni dali apsolutno relevantnu argumentaciju kako u odnosu na opstojnost optužnice, a tako i u odnosu na zakonitost provedenih dokaza. To je to. Hvala. To su oni nalozi protiv Banožića i ekipa, jel?